Susret. Emisija u kojoj susrećemo poznate ili manje poznate, ali svakako ljude zanimljive i vrijedne pozornosti. Na valovima radio postaje Mir Međugorje i vi ih možete susresti. Dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje, dobrodošli u još jednu emisiju Susret. U ovu emisiju uvela vas je pjesma koju ste slušali otprilike 8 minuta prije početka same emisije, a to je himna Gospi Fatimskoj. Čuli ste na hrvatskom jeziku sve ono što se lijepo pjeva kada idu tamo procesija. Kako je to u Fatimi, vjerujemo da neki od vas znaju, a opet računamo kako brojni među vama ne znaju. Ovo je godišnjica, ovo je 2017. godina kada se obilježava 100. obljetnica Gospinih ukazanja u Fatimi. Stoga je Hercegovačka Franjevačka provincija odlučila organizirati hodočašće u Fatimu vjernicima s ovih područja, ali iz puno širih područja, odakle se god tko javi na to hodočašće, dobro pripremljeno i organizirano, o kojemu će upravo večeras biti govora u ovoj emisiji. Naš gost je Fra Stipe Biško, koordinator priprema i samoga hodočašća, ujedno i župnik župe uznesenja Blažene Djevice Marije na Širokom Brijegu. Hvala Isusi Marija, dobrodošli. Navijek Isusi Marija, hvala lijepo. A s nama će biti u jednom dijelu emisije i gospodin Davor Ljubić, direktor Getura i dopredsjednik udruge Sveta Zemlja. Fra Stipe, kako je došlo do toga da se organizira ovo provincijsko hodočašće u Fatimu? I evo, ja sam rekla da može poći bilo tko, sam to dobro rekla, od vjernika naravno koji se prijave sa svih strana, jer agencija s kojom će provincijsko hodočašće ići je stavila to kao i brojni župni uredi na svoje stranice, pa mogu ljudi sa svih strana vidjeti to hodočašće. Naravno, prvenstveno želimo nešto omogućiti našim vjernicima, onda naravno jer ne isključujemo mogućnost da tko god želi, koga god Marija i Marijino mjesto u Fatimi i Lurdu u koje ćemo ići privlači, dobro je došao. Dolazite iz župe uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, a i provincija je upravo posvećena uznesenju Blažene Djevice Marije na nebo. I evo, 100. obljetnica Gospinih ukazanja u Fatimi. Možda bi bilo na početku dobro spomenuti što se to događalo prije 100 godina i gdje je uopće ta Fatima. Ovako, upravo to je bio razlog da je ta ideja sinula kod nekih Franjevaca, fratara. Mi smo Marijina provincija, Marijanska provincija, pa mnoge župe su posvećene Blaženoj Djevici Mariji, a evo i Međugorje je u našoj zajednici, gdje smo htjeli pokazati, nama je ovdje drago kada iz cijelog svijeta dolaze ljudi u Međugorje, a ono što se doživi ovdje u Međugorju, to se doživljava i u Fatimi i u Lurdu, i baš ta tri svetišta smo htjeli na neki način povezati. Prigoda je 100. obljetnica ukazanja Gospina u Fatimi. Vjerujem da su svi čuli da se Gospa prije točno 100 godina ukazala pastirima, malim pastirčićima, djeci, vrlo maloj djeci. Mala Jacinta je imala svega 7 godina, njezin brat Franjo 8 godina, a Lucija je bila u 9. godini života. Oni su čuvali stada. Ta nisu to bila stada, ali par ovčica koje su imali. To je vrijeme siromaštva, vrijeme nakon, neposredno nakon ili u tijeku Prvog svjetskog rata, a onda je li i siromašno područje. Oni su išli za stadom, igrali se, molili kako ih je mama poučavala, i u jednom trenutku su vidjeli prikazu Blaženu Djevicu Mariju, kako su oni to kasnije objasnili ili kako se to ustanovilo. Prije toga moram spomenuti da su godinu dana prije toga imali takozvana pripremna ukazanja. Kroz tri navrata im se ukazao Anđeo Mira ili Anđeo Portugala, kako se on predstavio, i pripremio ih upravo na taj susret. Kazao im da će od njih Blažena Djevica Marija tražiti puno toga, ali ih i priprema. Vjerojatno je to odigralo ulogu da se oni nisu uopće bojali,
No prvo ukazanje je bilo 13. svibnja 1917. godine. Djeca su negdje oko podne pojela svoj ručak, igrali se i odjedanput primijetili kako se pojavljuje neko svjetlo. Mislili su da je to sijevanje, da će brzo nevrijeme, pljusak. I onda su pokušali pribrati svoje stado, krenuti kući. Kad se ponovno pojavio bljesak i onda su malo bliže došli jednoj česmini ili jednom malom grmu hrasta, je posebnog hrasta, koji možda bio metar visok, i na njemu vidjeli kako lebdi jedna gospođa. I tako je to počelo. Tako je to počelo i koliko potrajalo? 13. svibnja 1917. prvo ukazanje? Pa vrlo su zanimljiva. Djeca su bez ikakvih bojazni, bez ičega pristupili. Odmah pitali blažnu djevicu Mariju. Lucija odmah pita: odakle ti dolaziš? Ona joj kazuje: iz neba. I je li onaj, hoćeš li mene povesti u nebo? Je li ta, vidite kako je to vrlo jednostavno. Marija je od njih tražila u prvom ukazanju da sljedeći 6 puta dolaze svakog 13. u mjesecu, i oni su obećali da će doći, da će im ona u tom tijeku ukazanja odati tajne i pripremiti ih na ono što dolazi, što ona od njih traži i što će se dogoditi kasnije. Kasnije znamo da su zapravo nedavno proglašeni, da se dogodila beatifikacija ovih troje vidjelaca. Dvoje vidjelaca, Franja i Jacinta, jel tako? A sama Lucija je umrla tek 2005. godine, nedavno. Da. Dugo je živjela. Da. Mislim da su njih dvoje malih vidjelaca najmlađi proglašeni blaženim u katoličkoj crkvi uopće. Ali to su djeca koja su podnosila, odnosno sama dragovoljno prihvaćali veličanstvenu, veliku pokoru i žrtvu da bi oni pridonijeli na taj način da se spase duše koje bi inače otišle ili u pakao ili koje idu u čistilište. A to se dogodilo upravo nakon 3. ukazanja Gospina, gdje je Gospa pokazala djeci pakao u koje odlaze duše koje griješe, odnosno oni koji su u teškim grijesima. I možemo zamisliti ili kako su tih troje mališana bili spremni podnijeti enormne žrtve. Recimo, samo sjećam se kad sam čitao životopis koji je napisala Lucija o maloj Jacinti, kako je ona u bolnici operirana bez ikakve narkoze. I sad ona plače i kaže Luciji kako će joj to biti teško. Ona kaže: sjeti se samo koliko ćeš duša spasiti. I zamislite, je li ona, njoj su grudi otvorene, da nije imala uopće narkoze. Nas su bode jedna mala drača, pa plačemo, pa nam bude neugodno, bude teško. I koliko čovjek nekako je osjetljiv. A oni su svaku prigodu koristili. Pa onda zamislite djecu koja dobiju komadić kruha kod kuće i možda neku sitnicu usto, i oni to dadnu nekom siromahu na putu da on ruča, a oni cijeli dan gladuju i žeđaju da bi spasili neku dušu da ne ode u pakao. I sad vidite, je li ona to samo mogu, je li oni koji su svjedočili ili bili nazočni kod nečega što je poticajno i što je veliko, što ih na to upućuje, a u tim godinama ili malim godinama da oni tako razmišljaju. Da, još ćemo se vraćati onomu što su prolazili fatimski vidioci, pa i fatimskim tajnama koje su zanimljive, nešto od toga je još tajnovito, nešto od toga je otkriveno, ranjavanje svetoga oca, sada svetoga pape Ivana Pavla II. Upravo na obljetnicu fatimskih ukazanja, pa zatim obraćanje Rusije, govori se i o onoj tajni, koja još, treća tajna koja još nije otkrivena, za koju se... Otkrivena? Otkrivena je, naravno. Da. A još ima nagađanja oko nekih... 2000. godine samo skeptični ne vjeruju da je sve otkriveno. Da, ima dosta nagađanja o tomu. Pa ćemo se tomu vratiti malo kasnije, no budući da je evo 100. obljetnica Gospinih ukazanja u Fatimi, naša hercegovačka franjevačka provincija Uznesenja blažne djevice Marije na nebo odlučila organizirati hodočašće, kako i kada? Pa evo ovako, mi smo ponudili dvije verzije, da tako kažemo, dva programa hodočašća. Htjeli smo da
mnogi ih hodočaste i mislili smo da će ta ponuda biti primamljiva i pa evo i pokazuje se da je prihvatljiva za mnoge. Preko našem župnog ureda u Širokom Brijegu prijavilo se do sada 54 hodočasnika u obe skupine. Program je ovakav da se u prvoj skupini putuje autobusom do Fatime, a vraća se zrakoplovom. Druga je obratna, jer putuje se najprije zrakoplovom, a onda se vraća autobusom. Put je dalek, naravno, i zahtjevan, a da ne kažem naporan, pa ne bismo preporučili to teškim bolesnicima, ali tko god je spreman imalo žrtve podnijeti, baš je to u smislu i u duhu fatimskih vidjelaca i gospinih poruka i gospine nakane, on će se vrlo rado naći na tom putu. Put vodi od Hercegovine do Lisabona, do Fatime i nazad. Proći ćemo mnoga svetišta, kao recimo u Padovi svetište Svetog Ante i Svetog Leopolda. Zatim ja rado spomenem tu i svetište Svetog Luke, Evanđelista i Svete Justine. Pa ćemo onda proći i u Francuskoj Avignon, papinsku palaču gdje je papa bio u srednjovjekovnom zatočeništu, tako mi kažemo. Doći ćemo u Lourdes. Lourdes je isto poznato svjetsko marijansko svetište gdje se Gospa ukazala prije Fatime, malo više od 50 godina prije toga, gdje je svetište bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Onda ćemo iz Lourdesa krenuti u Loyolu, rodno mjesto Svetog Ignacija, osnivača Isusovačkog reda. Navratit ćemo u svetište Santiago de Compostela, svetište Svetog Jakova, najveće srednjovjekovno hodočasničko mjesto kršćana u Europi, u svijetu. Ići ćemo u Fatimu, naravno, boravit ćemo nekoliko dana, a onda odatle ćemo obilaziti neka znamenita mjesta ili u blizini Fatime, kao recimo Batalju, Aljustrel, Alcobasu, Nazare, nešto slično, možda i Cabo da Roca, najzadnju točku na evropskom čvrstom tlu prema Atlantiku, zapravo na samom Atlantiku. A onda ćemo i jedan dan imati izlet u Lisabon, između ostalog vidjeti rodnu kuću Svetog Ante, ili mjesto, rodno mjesto njegovo, i mnoge, mnoge znamenitosti grada Lisabona. Daleko je to i onda na tom dalekom putovanju ima mnogo mogućnosti, a evo mi smo se morali ograničiti na neke za koje mislimo da su lijepe, za koje bi bilo grijeh ispustiti ih, pa oni koji budu putovali imat će priliku to osobno doživjeti i vidjeti. Druga grupa ili program B, tako smo ga mi nazvali, on je samo suprotan ili od ovoga, ili vraća se nazad skoro istim putem i sve se proživljava, odnosno ista postiže. Se mjesta posjete. Ja, a kada ste spomenuli ova neka mjesta, ona mogu naravno biti nepoznata brojnim našim slušateljima, međutim onaj tko krene na hodočašće itekako će ih upoznati i zatrajno će se sigurno urezati u njegovom pamćenju, jer nisu mjesta tek tako tu pobrojana, nisu tek tako došla na popis onih mjesta koja će biti posjećena, nego imaju neko svoje značenje itekako. Je li tako? Naravno, naravno. Da. U svakom mjestu čovjek bi mogao ostati više dana i doživjeti, ali mi ćemo se ograničiti na ono što je najbitnije i vjerujem da će to ostati u srcu onih koji budu putovali i imat će o čemu razmišljati i cijeli, nema gumice više koja, kako ja znam nekada kazati, nema više gumice kojom se može izbrisati taj lijepi utisak koji će sa sobom ponijeti u život. Kako sam kazala prije same emisije, čuli smo na hrvatskom pjevanje fatimske himne, a sada ćemo je čuti u još jednoj varijanti. Thank you.
U razgovoru o hodočašću Hercegovačke Franjevačke provincije u Fatimu tijekom ove 2017. godine o 100. obljetnici Gospinih ukazanja u Fatimi, u sklopu ove teme pozdravljamo i gospodina Davora Ljubića, direktora Getura i dopredsjednika Udruge Sveta Zemlja, a Udruga Sveta Zemlja je suorganizatorica zajedno sa Hercegovačkom Franjevačkom provincijom. Pa zamisao ovoga hodočašća upravo je to povezati našu Hercegovačku Franjevačku provinciju i zbog našega štovanja Marije, jer naša sama provincija je provincija Marina zasene na nebo, povezati sa Fatimom, ali isto tako i sa Lurdom. Znači, nije bio problem organizirati jedan let, vjerojatno bilo više možda čak prijavljeno nego na ovaj način, ali cilj ovog hodočašća je izbližavanje ljudi, a izbližavanje je puno ljepše nekako u autobusu i ta atmosfera kompletna koja nosi tijekom jednog hodočašća je da je ono naporno možda nekome putovati autobusom, ali svaki dan se spava. Znači, nema nigdje. Znači, prvi dan poslije mise u Padovi se ide na spavanje već na Ventimiglju, pa onda drugi, treći dan su spavanja u Lurdu, pa Santiago de Compostela, pa Fatima. Znači, poveznica svega ovoga je Marija. Marija kao jedna vodilja, 100. obljetnice Fatime, i iskoristio sam to u dogovoru sa Stipom Biškom da na neki način pokušamo inicirati, odnosno da pokušamo odraditi ovo hodočašće kako bi spojili Hercegovinu i sa Lurdom i sa Fatimom, ali isto tako da spojimo i Međugorje sa jednom župom koja je jako slična Međugorju, odnosno zaštitnik te župe, Sveti Jakov Santiago de Compostela, odnosno Santiago Sveti Jakov, apostol Jakov, i da jedan dan proboravimo u tom svetištu. Tako da evo, to je otprilike nekva nit vodilja bila ovog hodočašća i nadam se da će hodočašće u potpunosti opravdati svrhu. Je li se još uvijek moguće prijaviti? Apsolutno. I do kada? Apsolutno, znači prijave sad teku do kraja, znači nema više hoće li nas biti ovoliko i onoliko. Znači zamisao je bila, ukoliko imamo nekih stotinak prijavljenih ljudi u dva polaska, da ćemo ići. Definitivno imamo već preko 100 ljudi zainteresiranih, odnosno oni koji su se prijavili na hodočašće, i definitivno se ide na hodočašće. Znači prijave mogu ići preko župnih ureda kao i do sada, kao što je bilo oglašeno, preko svih župnih ureda u Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji, ali ovim putem, obzirom da je Radio Mir Međugorje ne slušaju samo Franjevačke župe, pozivam i sve one koji nisu u Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji da se kao i dosadašnjih dana javljaju i da se priključe hodočašću, jer hodočašće jeste nosilac ovog hodočašća, jeste Hercegovačka Franjevačka provincija, ali su pozvani apsolutno svi koji vole hodočašće i vole i štuju Blaženu Djevicu Mariju. Tako je, mnogi su s vašom udrugom Sveta Zemlja hodočastili u Svetu Zemlju i drugdje, i sa otoka hrvatskih i svih hrvatskih gradova, jer jednostavno im je bilo lijepo na nekim hodočašćima s vama, pa su se odlučivali na druga, zašto ne i na ovo hodočašće? Jeste, evo, mogu samo prilikom reći da smo prije dva mjeseca imali vjerovatno najveće, neću reći 100% najveće, ali vjerovatno najveće hodočašće Hrvata u Svetu Zemlju. Skupina imala 323 čovjeka. To je Dubrovačka biskupija organizirala vlastito hodočašće u godini Milosrđa, i to se hodočašće pridružila još župe iz Subotice i Ivaneca, tako da je skupina bila 323 čovjeka. I mislim, ono što ste rekli na početku, možda bi bilo prihvatljivije u oba smjera letjeti avionom, ali koji su iskusili hodočašća, ono što ste rekli u autobusu, to ima svoju draž, ali ne bude tako naporno. Sve je to nekako popunjeno i sa tim mjestima gdje se staje posjete usput svetištima, kao što će i ovaj put biti posjet i Padovi i nekim drugim, Avignonu i tako dalje. Da, upravo to sam i rekao. Znači, od samoga početka vodili smo račun o tome da ljudima priuštimo i mjesta koja vjerovatno ne bi 100% ne mogli posjetiti da su putovali zrakoplovom. Od posjete Padovi jedno sa Svetome Leopoldu Mandiću i Svetom Anti, gdje imamo Svetu misu, pa Avignonu gdje imamo Svetu misu, pa u samom Lurdu, koje da smo išli avionom nema šanse da bismo mogli vidjeti Lurd ovaj put, a da ne kažem Santiago de Compostela. Znači, kompletno ovo hodočašće, cilj je bio povezati, znači, Hercegovinu sa Fatimom preko ostalih svetišta koje su jako popularne u našem narodu. Hoćemo li reći način prijave, cijenu hodočašća? Evo, već sam rekao, što se tiče prijava, i dalje se može prijavljivati u župnim uredima, a isto tako i u poslovnici Getura u Međugorju, odnosno na naše redovne brojeve telefona koje ljudi vjerovatno već znaju. Oni koji ne znaju, to će saznati preko svojih župnih ureda. Tako je, prvo hodočašće kreće 26. 26. 2. a drugo je 63.
I dva hodočašća u, hajdemo kazati, uvjetno rečeno, jednome paketu. Jedan smjer je zrakoplovom, drugi smjer je autobusom. Polazi se autobusom u jednom pravcu, vraća se autobus, vraća se zrakoplovom i odnosno obrnuto ide se zrakoplovom u drugom pravcu, a vraća se autobusom. Evo, nećemo vas još puno iscrpljivati pitanjima zato što naš gost u studiju, fra Stipe Biško, također nam ima puno toga za kazati, osobito o Mariji, o ukazanjima. No, želite li vi još nešto dodati sa tolikim iskustvom organizacije hodočašća vaše udruge Sveta Zemlja? Pa mislim da sam sve. Stipe je već dosta toga rekao i vjerojatno će još dosta toga reći, ali u svakom slučaju hodočašće je... Na hodočašće se odlučuju ići, ne bi uvijek rekao da onaj koji ima novac. Hodočašće se radi iz srca i sa srcem. Kad se ide u Svetu Zemlju, kaže se da je to peto evanđelje. Ja ovdje ne mogu spominjati peta, četvrta ili neka druga evanđelja kada se idu na ova hodočašća Mariji, ali kao što sam već rekao na samom početku, mi u Hercegovini štujemo Blaženu Djevicu Mariju i uzeli smo je za vlastitu zaštitnicu i kao takvu je poštujemo i na ovaj način. Svi koji mogu, koji žele, mogu se još uvijek prijaviti na ovo hodočašće, a mi ćemo s svoje strane uraditi da duhovno se vrate ojačani. Današnje vrijeme imamo jako puno problema, jako puno kušnje pred svima nama, ali nekako je puno sve lakše kad imamo Blaženu Djevicu Mariju i njenog sina uz nas i nadam se da će nam i ovaj put pomoći. Prenijet ću za kraj našeg razgovora još jedno iskustvo iskusnih hodočasnika. Kada se nešto jako želi, kada se na neko hodočašće želi jako otići, Bog providi sve drugo što je potrebno, uključujući i novac. Hvala lijepa za razgovor Davoru Ljubiću, direktoru Getura, i do predsjedniku udruge Sveta Zemlja, koja je zajedno sa Hercegovačkom Franjevačkom provincijom suorganizatorica hodočašća u Fatimu 2017. o 100. obljetnici Gospinih ukazanja u tom mjestu, ali i hodočašća istodobno u Lourdes i Santiago de Compostela. Nakon razgovora s gospodinom Davorom Ljubićem, opet smo u razgovoru s našim gostom u studiju fra Stipom Biškom, župnikom u župi uznesenja Blažne Djevice Marije na Nebo na Širokom Brijegu i koordinator priprema i samoga hodočašća u Fatimu, Lourdes i Santiago de Compostela. To su ovako najveća mjesta, najveće točke i najpoznatija hodočasnička mjesta u ovom vašem putovanju, fra Stipe. Želite li nešto dodati sada kada ste čuli ovo što je rekao gospodin Ljubić? Ma naime, o hodočašću se može pričati danima. Pazite, hodočašće je predivno, nešto predivno. I hodočašće u autobusu zapravo ima svoju čar. U autobusu koji se pretvori u to vrijeme i u crkvu i u molitveni prostor i u zajedničko mjesto boravka i u blagovaonicu i sve se u njemu odvija. Grupa sraste i spoji se. Zajedno se moli, zajedno se pjeva, zajedno se priča, zajedno se sluša, zajedno razgovara, zajedno se dijele iskustva. Avionom se nadleti i skoro se ništa ne vidi. A ovo putovanje, koliko god je ono umorno i naporno, noću se odmara, danom se putuje, oči gledaju, upozna se puno kulture i kroz Italiju, kroz Francusku, kroz Španjolsku, kroz Portugal, tako da je to nešto dobro. Naravno je li da traži ono svoju žrtvu, ali evo, jeli, ako je čovjek spreman to učiniti, onda se to isplati. Ako želite, dragi slušatelji, nešto i vi pitati, možete napisati SMS poruku i poslati na broj mobitela 063 455 655. Tijekom emisije naš će gost odgovoriti na vaša pitanja, ili ako želite nešto komentirati ili nas informirati, također možete to napisati porukom i poslati na spomenuti broj mobitela, mnogima dobro znan. No, Gospa je u Fatimi kod posljednjega ukazanja 13. listopada objavila i svoje ime, Gospa od Svete Krunice, i možda nešto što je, pretpostavljam, svim našim slušateljima poznato, ali ne znaju da je to možda kazala Gospa u Fatimi, da je upravo ona zaželjela i rekla da se nakon svake desetice Krunice moli ono: o moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, i tako dalje. To je već od samog početka skoro, jel? Ona, naime, prvo ukazanje je bilo divno u tome što je, kažem, potaklo male vidioce na pokoru. Recimo, Gospa pita: hoćete li prikazivati Bogu sva trpljenja koja vam želi poslati kao zadovoljštinu za grijehe kojima je uvrijeđen i kao molitvu za obraćenje grešnika? Lucija odmah odgovara: da, hoćemo. I od tada počima zapravo to što je tipično fatimsko. Velika žrtva, velika pokora. Kada hodočasnik dođe i
pogleda recimo da hodočasnici na koljenima lizu jednu stazu, možda pola kilometra ili kilometar ili dulju od toga, i tako radosni i veseli, to ostane udivljenje. Ja znam da sam čezno zatim gledao i sam isto tako išao taj dio puta i čovjek nekako bude uzdignut, baš upravo ponesen, zanesen tom žrtvom i pokorom. Možete li nam još kazati ponešto iz svojih iskustava hodočašćenja u Fatimu i svega onoga što znadete o tomu, evo, kako bi i oni koji možda razmišljaju o hodočašću znali više? Ma znate šta, ja sam bio više puta i sad kad bi nešto birao od toga, teško je izabrati. Recimo, jedno hodočašće, prvo moje hodočašće u Fatimu, trajalo je 12 dana, bio sam sam od svećenika, bio sam sam i od vodiča i od svega. Možda je to bilo malo presmijono, jer šta, zabolite, grlo te izda ili ne znam nija što. Mi se vraćamo iz Fatime, navraćamo u Lourdes i u Lourdes u jednoj kapelici slavimo svetu misu i neko nas za vrijeme evanđelja zaključa. Vjernici se prepali i sad normalno reakcija, ja sam samo zamolio da saslušamo evanđelje, da ostanemo u slavlju, raspoloženju, kad završimo misu, kad dadnemo Bogu čast, Božije, ono što je Božije, riješit ćemo taj problem. To sam rekao i ono, ne snalazeći se ni sam što će biti. Pa računam, nije valjda da su zaboravili da smo dobili, da smo rezervirali tu kapelicu. I kad je završila sveta misa, ja pokucam na vrata, odmah se vrata otvaraju i meni kažu, vi ste danas jedini svećenik, hrvatski svećenik, svećenik koji priča hrvatski u Lurdu i trebate nam. I mi smo vas zaključali, dakle, iz ureda za organizaciju. Velim, ja, to vam nije dobro, ono, velim, prepali ste nas, ma kaže, pa nemamo drugog izbora. Došla je jedna skupina majki, udovica, djece iz Slatine. Njima je jedno francusko društvo omogućilo to putovanje, imaju oni vodiča i sve smješta i sve, ali žele imati svetu misu na hrvatskom, žele se ispovjediti, a nema nijednog hrvatskog svećenika. I veli, vi ste jedini, velim ja imam svoj program, ne mogu se tome posvetiti koliko god rado bili, a oni kažu, mi smo se za sve to pobrili, vi dolazite iz Švicarske, vaši ljudi pričaju njemački, daćemo im vodiča koji će ih na njemačkom jeziku sljedeća 2 sata provoditi kroz Lourdes, sve im protumačiti, oni neće im biti ništa uskraćeno, a vi ćete ostati ovdje lijepo slaviti svetu misu i svetu ispovjed omogući drugima. I moj narod, odnosno moji hodočasnici, kažu, pa to nebo traži od vas. Evo, vidite u kakvim situacijama čovjek sve bude i nekako i taj napor i svetu tu žrtvu podnese. Evo, imamo jednu SMS poruku, lijep pozdrav iz Mostara svima. Možete li reći kolika je cijena? Bog vas blagoslovio. To je rekao malo prije gospodin Davor Ljubić, ali treba to ponoviti jer slušatelji žele znati, možda nisu dobro čuli. Cijena je 725 eura po odrasloj osobi, a uključuje u sebi ili prijevoz autobusom, smještaj u hotelima na bazi polupansiona i negdje i punog pansiona i povratna karta avionska ili početna svete i dodatno osiguranje za hodočasnike za sve dane. Druga poruka kaže, imam želju za hodočašće u Svetu zemlju ili Asiz ili u Gospino svetište, molite za mene, to je moje pitanje i odgovor Tomo. Tomo, molite, znam za neka iskustva kada se nešto jako želi, to se i ostvari, no hajdemo koju rečenicu o fatimskim tajnama. Evo, malo prije smo spomenuli nešto malo i o vidiocima, ako smatrate za potrebnim još ponešto reći o njima, ali malo i o fatimskim tajnama. Pa evo ovako, ja morat ću kazati da sam ja tu isto tako nestručnjak u tome, ali evo poneku sitnicu znam i možda malo više znam nego drugi. Ne pravim se tu sveznalica, nego jednostavno sve tri fatimske tajne su objavljene u 3. Gospinom ukazanju, a ono se zbilo 13. srpnja 1917. godine. Gospa je i tada, kao i svaki put, preporučila molitvu krunice i otprilike nastavila je ovako.
žrtvujte se za griješnike i recite mnogo puta kada prinosite neku žrtvu: o moj Isuse, to je za tvoju ljubav, za obraćenje grešnika i za naknadu za grijehe počinjene protiv prečistog srca Marina. U čemu se sastoji prvi dio tajne? Vidjeli su ognjeno more, a u taj oganj bili su uronjeni vragovi i duše. Izgledali su kao prozirna crna ili smeđa žeravica, ugljen, u ljudskom obliku naravno. Plivali su u žeravici, a uvi su ih podizali plamenovi, padali su na sve strane, dok su se čuli strašni krikovi i bolni uzdasi, puni očaja, što su tjerali strah u kosti. Vragovi su izgledali kao stravične, jezive, nepoznate životinje. Drugi dio Fatimske tajne, Gospa kaže vidiocima: vidjeli ste pakao kamo odlaze duše jadnih grešnika. Kako bi ih spasio, Bog želi ustanoviti pobožnost mome prečistom srcu. Gospa je navijestila drugi svjetski rat i širenje komunizma, glad, progonstvo crkve i pape, ako se ne ispuni njezini zahtjevi da se Rusija posveti njenom prečistom srcu, te kao zadovoljštinu svetu pričestu prvih 5 subota u mjesecu. Ako se ispune njezini zahtjevi, Rusija će se obratiti i mir će zavladati. Nažalost, ljudi nisu poslušali zahtjeve, makar je Lucija to obznanila drugima. Gospa je kazala: ili kada molite krunicu, nakon svakog otajstva, svake desetice recite: o moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. I što je posebno zadavalo je li veliku brigu, odnosno veliku znatiželju, bila je treća Fatimska tajna, a ona je objavljena tek 2000. godine. Zapravo, Lucija je nju napisala prije Drugog svjetskog rata. Ona je bila jedno vrijeme zapečaćena u arhivu biskupije Leiria Fatima, a onda je poslije prenešena u Vatikanske arhive tajne i pape su je vidjele, poznavale, ali se nisu odlučile na objavljivanje. Tek papa, sveti papa Ivan Pavao II, on je 2000. godine odlučio objaviti tu tajnu, a sadašnji papa emeritus Benedikt XVI je tu tajnu protumačio. Ona se sastoji od 3 scene, tako je to podijeljeno. Anđeo s ognjenim mačem, koji izgleda kao da će spaliti svijet, snažnim glasom i je kliktao i vikao: pokora, pokora, pokora. Plamenovi su se gasili u dodiru sa svjetlošću iz Marijinih ruku. Svijetu prijeti kazna ako ne čini pokoru i ako ne časti Isusa i Mariju. Druga scena bi se mogla nazvati ovako, je li: to je progon crkve, pape, biskupa, redovnika, redovnica, muškaraca i žena. Ubijeni su od skupine vojnika koji su koristili vatreno oružje. I treća scena, ili treći dio te tajne, treće tajne je veliki povratak ljudi Bogu. 2 anđela imaju posude u kojima sabiru krv mučenika, te njome škrope duše koje se približavaju Bogu. Proslava i trijumf Marijinog prečistog srca. Evo, to bi se moglo ukratko kazati o trećoj Fatimskoj tajni. Vraćamo se razgovoru, vrijeme je za jedan glazbeni predah, a nakon njega opet smo u studiju i budući da ovo hodočašće posjećuje, kako smo kazali, i Lourdes, čut ćemo lurdsku himnu. Zdrav!
To lurdska himna u izvedbi Klape Svetog Jurija, dakle obrada za klapu, a gost u našem studiju je fra Stipe Biško. Govorimo o hodočašću u Fatimu, Hercegovačke Franjevačke provincije i ostalih koji žele poći zajedno s udrugom Sveta Zemlja u organizaciji Agencije Getur i Hercegovačke Franjevačke provincije. Fra Stipe Biško je koordinator priprema i samoga hodočašća. Prestipe, spomenuli smo malo prije ukratko pobožnost prvih pet subota što je zatražila Gospa u Fatimi. U našem narodu su prilično poznate pobožnosti devet prvih petaka, iako su one usmjerene srcu Isusovu, ove prve subote srcu Marijinu, ali o njima se manje zna u narodu, pa možda bi bilo dobro reći koju rečenicu. Da, pobožnost presvetom srcu Isusovu započela je u Francuskoj u kazanju presvetog srca Isusova vidjelici Margariti Marija Alacoque. A ovdje već u trećem ukazanju u Fatimskim vidiocima Gospa je najavila tu pobožnost, međutim ona je razradila, da tako kažemo, i Luciji se posebno poslije ukazala 1925. godine i kazala je ovako: gle, moje srce okruženo trnjem, neprestano je ranjavano opačinama i ravnodušnošću nezahvalnih. Daj na znanje svim ljudima da ću izmoliti potrebne milosti za spasenje u smrtnom času onima koji u prvu subotu kroz pet uzastopnih mjeseci, nakon dobre svete ispovjedi, prime svetu pričest, izmole jednu krunicu ili pet desetaka i dadnu mi zadovoljštinu dok četvrt sata sa mnom razmatraju tajne svete krunice života, trpljenja, smrti i uskrsnuća Gospodinova. Evo, to bi se moglo ukratko kazati, baš ono što je Lucija napisala u toj knjizi. Ona je poslije imala dodatnih pitanja. Iste pobožnosti narasle su, da tako kažemo, ili osobna posveta prečistom srcu Marijinu, zatim posveta obitelji bezgrešnom srcu Marijinu i onda molitve koje su u tom smislu, jeli, obnova posvete bezgrešnom srcu Marijinu i... Možda bi bilo dobro reći koju rečenicu i o smislu hodočašća uopće. Evo, mi govorimo večeras o jednome hodočašću u Fatimu, Lourdes, Santiago de Compostelu i druga svetišta. Naravno, obuhvaćena je Padova, Sveti Ante, obuhvaćen je Sveti Leopold. Ali smisao tih hodočašća, zašto hodočastiti, zašto ići na hodočašće, zašto sjediti tako dugo u autobusu, zašto možda pješačiti od svetišta do svetišta, slaviti svakoga dana Euharistiju, slušati o svim tim događajima? Evo, danas je moderno to činiti, ako ne iz vjerskih pobuda, onda iz razloga da čovjek skine kile, da održi liniju, da umjesto dijetu forsira baš upravo to zdravo hodanje i šetanje. Hoditi i častiti. Ovo putovanje autobusom ili zrakoplovom se moglo nazvati vozočašće, ali i ono je divno jer ljudi se kroz to pripremaju. Pazite, kad započima hodočašće? Započima od onog trenutka kad ste vi zaželjeli putovati. Pa kroz sve te pripreme, razgovore, skupljanje sredstava, prijavljivanje, spremanje, pripremanje, pa onda ili kad dođe na to mjesto skoro zaboravi ili od te sreće i radosti, od susreta sa mjestom i sa svetim koje ga privlači, on zapravo u tom trenutku skoro se ne snađe, ali dogodi se nešto veličanstveno. Ako se to njemu dopalo, ako se to njega dirnulo, onda zaželi dovesti na to mjesto sve one koje on voli i koje ili se zaželi ponovo vratiti. A hodočašće je za garantirano, odnosno za
bilježeno u svim religijama svijeta, pa i u Svetom pismu. Sjetite se samo kako Sveti Luka i Matej u svom evanđelju kažu da su sveta obitelj, Josip, Marija, Isus, svake godine hodočastili u Jeruzalem. Dakle, išli su tamo na mjesto gdje se posebno častila Božja prisutnost, tu su prinijeli neki dar, neku žrtvu, tu su posebno molili, tu su na neki način tankirali ili za svoj život, vratili se i u Jeruzalemu su se hodočasnici pozdravljali jednostavno pozdravom do godine opet u Jeruzalemu. I vidite, mi nismo ništa otkrili novo, nego danas kada postoje tolike mnoge mogućnosti i tolika privlačnost i toliki magnet, čovjek spoji korisno sa lijepim, sa ugodnim, doživi nešto veličanstveno za dušu i za tijelo, vidi puno znamenitosti, vrati se obogaćen u svoj život i to mu onda znači jako puno. Da, mada ovo više ipak za duh i za dušu, jer ipak ova duhovna hodočašća zapravo daju više, daju i tijelu, ali duh je i duša onih koji traže i koji pokreću tijelo. Neki hodočasnici su znali reći da im upravo trenuci možda samoće osobne molitve u pojedinim svetištima pomognu da snažnije dožive hodočašće. Recimo, ako imaju slobodan dan u Lurdu, pa onako pored gave sjede i gledaju na špilju i mole, i ako u tomu ostanu dulje, ili oni koji su iskusili sat ili sate čekanja pred ulazom u Betlehemsku špilju ili u grob Isusov, upravo možda najsnažnije dožive ili sve to nekako zbroje u tom vremenu molitve osobne. Dakle, ipak je hodočašće, ako je vjerovati tim iskustvima, snažna duhovna dimenzija. Naravno, svako mjesto ima svoj magnet i na svoj način privlači. Ja sjećam jednog hodočašća iz Švicarske, sam vodio vjernike u Svetu zemlju. Došli smo na jedan rub pustinje, tamo blizu gdje ništa nema. Jedan svećenik nas je primio, on je bio kolega našega vodiča, pa smo razgovarali i on nama kaže, ba dođite svake godine, dođite. Možete vi sebi omogućiti, dođite dva put godišnje, ali dođite nam. Mi živimo od toga, vi živite od toga. A onda jedna se gospođa usudila kazati, pa dobro, ima i na drugom mjestu na svijetu svetišta gdje mi pohađamo. A kaže, gdje idete? Pa recimo, kaže ona, u Međugorje, u Lurd. Kaže, šta je tamo? Pa veli, zar vi ne znate šta je tamo? Ma znam, kaže, počuo sam, ali šta je tamo? Pa veli, pa u Lurdu se Gospa ukazala. A on kaže, ovdje se ona rodila. Da, u nas. Naravno, pazite, vidite. Jeli, i sad vidite, kad vi dođete, recimo, na mnoga mjesta gdje se nešto veličanstveno dogodilo, čovjek koji u sebi nosi svoje potrebe, on očekuje da se to i njemu dogodi, ali ako mu se ništa ne dogodi, dogodi mu se nešto veličanstveno, da on ponese sa sobom jedan lijek molitve. On ima povjerenja, on ima pouzdanja, on vidi, kad vidi recimo u Lurdu gdje je tisuće i tisuće bolesnika koji ne mogu dati ni znaka da su živi, ni ništa, i kad vidi s kolikom ljubavlju se oni prihvaćaju, njeguju, kako sudjeluju u molitvi kada se blagoslivljaju presvetim oltarskim sakramentom, onda čovjek kaže, Bože, ja sam presretan što sam zdrav, što sam živ, i ova mala sitnica za koju se tužim nije ništa u odnosu na to. Pazite, a sazreti to ne možeš u ambulanti, nego možeš baš u toj Božjoj ambulanti. Imamo nekoliko poruka. Lijep pozdrav, htjela bi da me preporučite Gospi Lurdskoj, Gospi za moje zdravlje u duši i na srcu, da mi pomogne, upravo vas slušam, pozdrav voditeljici i gostu vašem, Marina. Zatim još jedna poruka u kojoj stoji, hvaljen Isus i Marija. Draga moja Višnja, lijep pozdrav tebi i tvome gostu. Ako Bog da, mi ćemo u Lurd još druga svetišta Hrvatska katolička misija Linz od 2015. Od 21.5. do 27.5. A prošle godine bili smo u Loretu, Asiz, Italija. Evo, hvala vam što nam javljate i takve informacije. Dakle, hodočašća itekako imaju smisla. A mi ćemo sada čuti jednu ovako lijepu, ja bih rekla, pučku pjesmu, iako je pripremljena za jedan festival u Sinju, festival klapske marijanske pjesme, ali pjeva je Dražen Žanko i Klapa Campanelli, ali zvuči baš nekako dobro pučki, pa poslušajmo.
sreća ga život sporo gura. Ti zazovi moje ime, kad mi svane zadnja ura. Tebi, majko, sriću nosinča iz tvoje ruke pije. Svakom srcu ljubav prosim, dok po svitu viru sijen. Mario, Mario, ča mi kripiš dušu, majko, neba i otaca, kiša sveta zali sušu i korake posveta za. Mario, Mario, ča nam nadu prosiš za sve, ča i tama mrvi, daj da svitlo puni ruku, u nebo ti dođu prvi. Daj da svitlo puni ruku, u nebo ti dođu prvi. Dajem duše, ča mi meko srce griju. Ne daj da im sni se ruše, neka im se oči smiju. Tebi, majko, sriću nosim, ča iz tvoje ruke pijem. Svakom srcu ljubav prosim, dok po svitu viru sijem. Mario, Mario, ča mi kripiš dušu, majko, neba i otaca, kišo sveto zali sušu i korake osvetaca. Mario, Mario, ča nam nadu prosiš za sve, ča i tama mrvi, daj da svitlo puni ruku, u nebo ti dođu prvi. Daj da svitlo puni ruku, u nebo ti dođu. Još ćemo nekoliko minuta ostati u emisiji Susret s našim gostom. Puno, puno toga se još ima za reći, a evo i vi nam govorite. Frastipe, jedna poruka ovako glasi: ima li sadržaj ta treća Fatimska tajna ili je to prikazano slikovito? Je li gospa rekla što je počela u Fatimi da će završiti u Međugorju? Frastipe malo prije objasnio što je rečeno u toj tajni, ali evo, je li gospa rekla da je što je započela u Fatimi? Nije to rekla. Fatimska treća tajna se odnosi prema mišljenju stručnjaka, posebno službenog tumača ili kardinala Ratzingera u ono doba, odnosi se na sve patnje koje je proživljavala crkva u komunističkom i postkomunističkom dobu, posebno na atentat koji je izveden na papu 1981. godine. Papa je sam hodočastio poslije godinu dana poslije toga i ponio metak koji je izvađen iz njegova tijela i dao ga ugraditi u krunu iznad glave Fatimske gospe, odnosno nad likom Majke Božije koja se tamo u procesiji redovito svakog dana nosi. A kako izgleda gospa Fatimska? Kako? Veličanstveno, je li? Lucija je opisala, ili ona je stajala na jednom oblačiću, na oblaku je i dolazila i odlazila. Bila je predivno, jeli, obučena je u bijelinu s krunicom oko ruke, jeli, i ovaj mladolika sklopljenih ruku molila je skupa s njima i pozivala i na to, jeli, čak je poslije, jeli, ovaj
prečisto srce Marijino na neki način ili na taj način. Ovdje Gospa Fatimska stoji na jednom onaj stablu kao da lebdi, oko nje su golubovi ili simbol mira i ptice, a na glavi joj je jedna veličanstvena kruna, pa i sama bazilika u kojoj su pokopani vidioci, blaženi Francisco i Giacinta i sada sestra Lucija, čiji postupak se čeka, očekuje za proglašenje blaženom. Oni počivaju u toj divnoj bazilici, koja je isto tako, jeli zvonik njezine, napraven u jednom liku jedne Madone, a pred njom na samom dvorištu jeli kolonade koje pozivaju na molitvu predstavljaju raširene Gospine ruke koja grli i poziva svoju djecu na molitvu. Što je najljepše i najdojmljivije posjetiti u Fatimi? Je li upravo to ta bazilika, grobovi vidjelaca ili nešto treće? Pa ima sve. Pazite, ima jedan veličanstven put križa koji vodi baš onaj put od rodnog mjesta, malog mjesta Aljustrela, gdje su vidioci rođeni. Njihove su kućice obnovljene u onom stilu i izgledu kakve su bile onda. Mogu se posjetiti, ali put križa koji je dala sagraditi mađarska vjerska zajednica iz Amerike u čast zahvalnosti što je Gospa očuvala Mađarsku od propasti. On je vrlo divan i on vodi baš taj put kojim su oni vodili svoje stado na ispašu u Covada Iriju, odnosno u Irijsku dolinu gdje se danas nalazi taj prostor, molitveni prostor ili svetište Fatimsko. Šta je zanimljivo? Sve je zanimljivo. Ja sam prigodom, evo, kad sam prvi put išao na hodočašće 1997. godine, znači prije 20 godina, doživio jednu silnu masu svijeta. Prema procjenama bilo je preko 2 milijuna ljudi. Vi niste mogli doslovno doći blizu oltara ili blizu svetišta. Masa vas je ponijela i kud vas je odnijela, ne znate ni sami. Ali zanimljivo da se u toj masi niko nije izgubio. Da je to, znate šta znači vidjeti 2000 ljudi koji mašu bijelim maramama i plaču, ispraćaju Gospu do sljedećeg mjeseca, do sljedećeg 13. u mjesecu, kad će se ponovo okupiti, da joj slavu daju i pjevaju. Jeli? To je nešto što se ne može opisati. Naravno, i mir je divan. Ima i puno mjesta. Danas je napravljena jedna moderna crkva Svetog Spasitelja koja može primiti oko 5000 ljudi. Ona je na kraju tog prostranog dvorišta. Čak je to zanimljivo da u njoj nemate ni jednoga prekidača, niti jedne regulacije da rukom možete upaliti svjetlo ili nešto. Sve to automatski reguliraju ovi kolektori sunčane energije. To je nešto moderno, ali kad dođete unutra, je predivna atmosfera za molitvu, za susret s Bogom. Veličanstveno je sudjelovati u procesiji svaku večer gdje se pjeva ova himna, divna, divne riječi, divna poruka i moli se zajednički krunica. Pa sve te nekako dira. I ono što je možda važno napomenuti, budući da se radi o 100. obljetnici Gospinih ukazanja u Fatimi, potpuni oprost, godina oprosta. Da. Papa Franjo je dozvolio da se potpuni oprost može dobiti na tri načina, i to negdje od 27. studenog prošle godine 2016. do 26. studenog 2017. uključivo. Jedan oprost ili mogu dobiti svi oni koji posjete svetište u Fatimi, uz naravno ili određene uvjete, ili znaju se koji su uvjeti, ili pobožna sveta ispovijed, sveta pričest, molitva vjerovanja, Očenaš, Zdravo Mariju, Slava Otcu na nakanu papinu. Taj isti oprost mogu dobiti i oni koji ne mogu hodočastiti u Fatimu, a mogu svakog 13. u mjesecu pred slikom Gospine, Gospe Fatimske ili kipom Gospe Fatimske istu tu molitvu moliti i ispuniti uvjete, jeli,
mogu dobiti potpuni oprost. A oni koji su bolesni pa ne mogu nigdje iz kreveta ili zbog svoje bolesti, oni mogu to dobiti svaki dan, isto tako uz određene uvjete, da svoje žrtve, drage volje, prikažu Bogu za spas griješnika. Mogli bismo još puno govoriti o Fatimi, kao da smo tek na početku. O Lurdu također nismo puno govorili, donekle smo ga barem spomenuli, no Santiago de Compostela, poznato svetište tamo gdje je Sveti Jakov, baš kao i ovdje u Međugorju, to gotovo da nismo spomenuli. Vrijeme nam je isteklo, ali evo još ćemo ostati kratko u emisiji da bismo spomenuli i Santiago de Compostela i završne riječi. Pa rekao sam ja na početku da je to najveće srednjovjekovno hodočasničko mjesto. Naime, morate zamisliti kada su muslimani razorili svetišta u svetoj zemlji i pobeščastili grobove apostola i mjesta gdje je Isus živio. U Rim se nije moglo doći zbog borba među Evropljanima, jeli, da tako kažem. E onda je ostalo jedino slobodno mjesto Santiago de Compostela na kraju Španjolske, odnosno ili na krajnjem sjeverozapadu Španjolske. Tu je grob Svetog Jakova, apostola i dvojice njegovih učenika, i on je bio jedino mjesto gdje su hodočastili na apostolske grobove. Danas to svetište okuplja možda godišnje negdje po 7-8 milijuna hodočasnika, kroz Lurd prođe 8 do 10 milijuna, u Fatimu prođe oko 4-5 milijuna hodočasnika. Sve su to, vele i naša grupa, iako brojila 100-200 ljudi, to je jedna mala kap, ali i ovo što mi govorimo, to je sve jedna mala kap u more Božje milosti i dobrote i veličine koja se događa. Ja osobno u Santiago de Compostela sam doživio najradosniju crkvu u svom životu i svećeništvu nakon hodočasničke mise koja se slavi svaki dan u podne tamo. Izišli su mnogi narodi, ja mislim da je bilo barem 20-30 različitih vrsta jezika, ali to nikome ne smeta. Svi su oni bili veseli kao da su izišli s neke veličanstvene gozbe i svatova, naravno, ili gozba ljubavi je Božije slavljena unutra, ali to je toliko predivno bilo i ti se susrećeš sa svakim kojega nikada nisi ni vidio u životu ili negdje nekako, vrlo divno, radosno, veselo. Kad se ta slika vidi, onda čovjek vidi koliko je kršćanstvo vjera radosti. Vjerujemo da će upravo takvom doživjeti svi oni koji pođu na ovo provincijsko hodočašće Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Blažne Djevice Marije na nebo u Fatimu, koje obuhvaća i brojna druga svetišta, između ostalih Lurdi, Santiago de Compostelu, Padovu, gdje je Sveti Anton Loyolu, dobro. Evo, tko će sve to pobrojati. No, što još reći za kraj, Frastipe? Pa evo vidite, mi putujemo, ja osobno putujem radi drugih, više da tu radost i sreću omogućim drugima. Računam da je to moj neki doprinos tome. Volio bi sigurno da svi dožive to. Imam lijepa iskustva. Sjećam se jedne gospođe koja je pošla iz Švicarske sa mnom na prvo hodočašće, pa onda kaže, drugi dan sam se htjela vratiti. Mogla sam to, ekonomski je dobro bila. Kaže, nisam mogla više slušati, uvijek govorite još 2 minute, polazimo, pazite na ovo, pazite na ono, ma stalno neka upozorenja, pa slušajte ovo, slušajte ono. I kaže, ona, ajde, rekla sam, daj šta, pa niko to ne spominje, neću ni ja. Treći dan mi je bilo već drago, ali sad kad sam se vratila, vidim da je ovo predivno. Ne samo da sam naučila slušati, nego da imam od toga što sam slušala jako puno koristi. Vidite, Bog se želi približiti svakome od nas. I ta su mjesta baš predviđena za to. Ona govori, svaka sitnica u njima govori o tome da je to nešto posebno. I mi kada na ta mjesta dođemo, onda ne molimo samo za sebe, nismo mi sebičnjaci, nego molimo za sve one koji žele s nama sudjelovati. Mi smo povezani u vjeri. Prikazujemo i vaše i želje i zahvale i potrebe i molitve
I čovjek, vjerujte mi, u tom ozračju i ne želi ništa drugo nego da svako doživi ljepotu vjere i susreta s Bogom i susreta sa tim svetim mjestima kao što ga i ti sam osobno doživiš. Zato svi vi koji ne možete iz bilo kojih razloga, ne samo ekonomskih razloga, nego i zdravstvenih ili iz bilo kojega drugoga razloga, budite željom uz nas. Putujte svojim željama s nama. Mi ćemo za vas moliti, a i vi molite za nas da nas Bog na tom putu čuva i prati. I onda ćemo biti na taj način povezani, baš kao braća i sestre. Evo, ovo je i odgovor svima onima koji su još napisali poruke, preporuka u molitve. Hvala vam lijepa, Frastipe, što ste bili s nama u još jednoj emisiji Susret, što ste nam, koliko ste mogli, približili hodočašće u Fatimu. O tome je govorio gospodin Davor Ljubić. Vi ste željeli za kraj izmoliti još molitvu Gospi Fatimskoj ili izdvojiti iz nje koju rečenicu, jer smo već nekako prošli dosta vrijeme predviđeno za emisiju. Da, molitva je predivna, jel da, upućena je majci spasiteljevoj, majci našoj, traži Kristovu zaštitu i njezin majčinski zagovor. Ja ću samo jedan dio o njoj kazati ovako. U ljubavi i zagovoru tvoga srca, ti kraljice, budi uz nas. Polažemo svako dijete, mladića, djevojku, oca obitelji i majku obitelji. Tebi predajemo svaku redovnicu, redovnika i svećenika. Budi majka milosti i mudrosti, svima odgovornima za našu sadašnjost i budućnost. Izmoli nam brojna i sveta duhovna zvanja. Kraljice mira, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, da uđemo u vječni mir, u radost Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Za razgovor u emisiji Susret još jedan put zahvaljujemo gospodinu Davoru Ljubiću, direktoru Getura i dopredsjedniku Udruge Sveta Zemlja, i Frastipi Biški, koordinatoru programa i hodočašća u Fatimu Hercegovačke Franjevačke provincije i župniku Širokobriješke župe posvećene također uznesenju Blažne Djevice Marije na nebo, kao što je i provincija posvećena. Emisiju je tonski realizirao realizirao Ante Jerković, u odabiru glazbe, posebno u pripremi ovih varijanti Fatimske himne, pomogla je glazbena urednica Katarina Beljo. Emisiju redla i vodila Višnja Spajić, i svi vas lijepo pozdravljamo do nove emisije za 7 dana u isto doba. Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donijesmo ti jame svoje i u njima svoje želje. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na
za svu ljubav, majko draga, što je ovdje nada svizli, dajemo ti obećanje, biti bolji nek smo bili. Pogledaj na sud vješi, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj na sud vješi nas, svoje ruke stavi. Susret. Emisija u kojoj susrećemo poznate ili manje poznate, ali svakako ljude zanimljive i vrijedne pozornosti. Na valovima radio postaje Mir Međugorje i vi ih možete susresti.